Iako je najveći dio karijere igrao za čuveni Manchester United, njegov dječački san ostvaren je onog dana kad je nastupio za Crvenu zvezdu. Ja sam imao u jednom trenutku i mogućnost da idem u Partizan na probu, ali nisam želeo. Ako ne mogu u Zvezdu, ja sam rekao neću Partizan. Dosegnuo je svjetsku slavu, ali je do nje došao trnovitim putem. Bio je trenutak kada su u stanu u kom sam živeo, da su nas vlasnici izbacili jer nismo imali novca da platimo. Otvoreno je govorio i o posljednjem velikom neuspjehu, kandidaturi za predsjednika Nogometnog saveza Srbije. Ja sam došao iskrenih namjera. Ponudio sam svoje ime, svoju karijeru, kontakte koje imam u svijetu. Ljude koje sam okupio su ljude koji su nezavisni, instituirani. Neuspjeh prvaka s Marijom Stanićem. Gost Nemanja Vidić. Ponedjeljak, 15. svibnja na Areni Sport 1.